Steve's music guests. Odlično, bolju najavu nisam dugo čuo. Pa baš mi je drago da si se malo informirao. Slušam ja pa i tebe svi vole, brat. Najava ti je fantastična i hvala ti Steve za ovo. Ja od svih kolega glazbenika sam rekao da idem kod Steve-a, ono, opća legenda si živuća, znači radi ovo što radiš, budi takav kakav jesi. Taj mladi gospodin, crnooki, crnokosi, privilegirana sam još iz njegovih ruku dobiti prekrasan buket cvijeća. Hvala vam lijepa, želim pozdraviti tebe, sve slušatelje cijenog radija. Ti si vrlo nezgodan, Sido. Predobro pamtiš. Koja najave, sve tako ovih prezentiraš u najboljem svjetlu, a? Pa sam predsjedniku države svirao, pa svirao sam prije toga i gospodinu Mesiću, pa sam prije toga svirao gospodinu Franji Tuđmanu, a onda kad sam bio mali sa 7 godina pjevao sam i drugu Titu. A evo Stivi, tebi sam pjevao. Tako je, dobro si to, Stivi, prvi da si to primijetio, ne znam kojim je ovo intervju, a ti si stvarno to skuća, da. Joj, kako lijepo, e hvala, ovo je baš bilo lijepo, evo šta da kažem. Dobro večer, Stiv, tebi i naravno svim slušateljima i veliki pozdrav. Edi što bi svakako mi se motaj pogledaj. Lijepi pozdrav Stefi i lijepi pozdrav svim slušateljima. Mi se volimo, zar nije dovoljno? Što drugo treba da nam se dogodi? To ti to. Hvala lijepo na ovoj lijepoj najavi. Moram svakako pohvaliti vas kao novinara koji ste jako lijepo informirani. Pozdrav tebe Steve i zahvalio bi ti se i evo, ja ću doći čim bude nešto novo. Hvala tebi puno na pozivu. Steve's Music Guests. A ja se upravo nalazim na Banovcu u Glini u društvu 6 prekrasnih djevojaka, nekoš cure iz provincije, onda je palo malo pepela pa su garavuše i mogu reći sigurno najizvođeniji ženski tamburaški bend u programu Radio Banovine. Ana Marija, Iva, Ivana, Lara, tako nekako. Svaka čast, znate sve po imenima, vidi se da ste pravi fan garavuša, nema šta. Od jutra do mraka, no samo jedan album do sada. E, nije istina, imamo prvi album Uspomena, izašao je 2009. godine i nakon toga 2013. godina album Dame biraju. Dame biraju mi fali. Možda izvučem nešto. Cure, jeste bile već u Glini? Do sad nismo bile, ovo nam je prvi puta što smo ovdje. Došli ste po mraku, kako vam se čini ovako na prvu? Za sad nam se čini da će atmosfera biti odlična. Ima jako puno ljudi i mislim da će biti dobro. Dobra pretpostavka. Pretpostavka, pa ništa, mi se veselimo svakom nastupu, evo već nas je hrpa ljudi došla ovdje do kombija pitat kad krećete, ne mogu dočekat, tako da uopće ne sumnjam da će biti dobra atmosfera. Vidi se nestrpljivost na licima Glinjanki, Glinjana i gostiju, no prije nego što malo zaokrenem temu, spominjući diskografiju, šuška se šuška i to na veliko da je neki novi singlić u pripremi. Tako je, da, pa evo baš smo prije nekoliko dana snimale novi singl, zove se Da me ljubiš i pjesmu ćemo premijerno izvesti na ovogodišnjem Aurea Festu u Požegi. Puno festivala, Kutjevo, Požega, ima toga, Šokačka pisma. Gdje sve? Pa ja nemam šta uopće ni reći kad ja vidim da vi sve znate o garaušama. A tako je, da. Pa mi smo od samih početaka podržavale festivale i redovno smo nastupale što na međunarodnim festivalima u zemljama od Srbije, Makedonije, ne znam, Njemačke, Austrije, nema gdje nismo bili, do ovih naših domaćih festivala. Odrasle smo nekako uz Zlatne žice Slavonije, eto, po novom Aurea Fest, tako da i ove godine nastupamo. Jako nam je drag festival u Pitomači na kojem smo ove godine nastupali, ako se ja dobro sjećam, 7. ili 8. put na tom festivalu. Festival Šokačke pisme u Županji i sad tog festivala više nema, ali nastupali smo i na Broadfest. Samo jedna suradnja do sada sa tamburaškim sastavom Ringišpil, pjesma Nazivnik, spremali se nešto slično u bliskoj ili daljoj budućnosti? Pa na tom albumu Dame biraju imamo dva dueta, jedan je sa tamburaškim sastavom Ringišpil, a drugi je sa tamburaškim sastavom Garavi. Garavuše i Garavi, pjesma se zove Da mi večer popraviš. Pa evo, ako niste, ako nemate CD, mi ćemo se potruditi da ga večeras dobijete pa da poslušate, jedna jako lijepa ljubavna pjesmica. A za sad u planu nemamo neke suradnje, ali nikad se ne zna. Hvala i dobar provod večeras. Hvala lijepa, evo. Mi ćemo se potruditi napraviti dobar štimung i evo, lijep pozdrav svima u ime tamburaškog sastava Garavuša.